Grme u gradu Orgulja, Šibeniku i ovoga kolovoza kraljice instrumenata. Pedale stišću polaznici Orguljaške ljetne škole. Repertoar se izvodi na instrumentima iz vremena kad su skladbe pisane, a takvih je povijesnih instrumenata u Šibeniku čak 9. Nedostižno i za evropske zemlje u kojima je ta glazba nastajala. Mi imamo u Crkvi Svetog Duha Orgulje koje su procijenjene da su najstarije u Hrvatskoj 1640. godine, pa evo do ovih suvremenog instrumenta u Crkvi Svetog Frane gdje se nalaze orgulje iz 20. stoljeća. Šibenski fundus orgulja razlog je i to najvažniji zbog kojega u Šibeniku hodočaste mladi orguljaši, a sve je više poštovatelja baršunastog zvuka orgulja. Jednostavno imate osjećaj kao da se vraćate u prošlost. Možete zamisliti koliko ljudi je sviralo na ovom instrumentu i kako je to nekada zapravo sve izgledalo, kako je nekad bila liturgija, kako se nekada sviralo i pjevalo. Kao u ostalom i minula dva desetljeća, polaznici škole upijali su znanja iskusnih predavača na seminarima i radionicama. Improvizacija na orguljama jedna je od najstarijih orguljaških vještina. To je vještina zapravo komponiranja ad hoc za instrumentom, koja obituje dobro poznavanje muzičkih disciplina, jeli, kao što su harmonija, polifonija, glazbeni oblici itd. Ovo je 22. izdanje Orguljaške ljetne škole. Kroz nju je do sad prošlo 270 polaznika, a rijetki su eminentni hrvatski orguljaši i pedagozi koji barem jedno ljeto nisu pohađali školu ili bili njezinim predavačem.